Oprostiti. Ništa ne opterećuje toliko koliko ne moći oprostiti. Ništa nije tako strašno kao dan i noć morati živjeti s oštrim kamenom bijesa i mržnje u srcu. Netko, a možda i mnogi ljudi, nanijeli su ti neko zlo. Tvoja najdublja nutrina ukočila se postupno od hladnoće. Ti više nisi onaj isti. Čudiš se samome sebi. Nisi više tako srdačan, tako blag. Tvoja simpatija pretvorila se u antipatiju. Gdje je vladala povezanost, sada nastaje lom. Iz prijateljstva je nastalo neprijateljstvo, iz ljubavi mržnja. Ti zbog toga trpiš. Osjećaš se kao u zatvoru. Rolete su spuštene. Sve je zatvoreno. Sunce ostaje vani. Život postaje olovno težak. Ti u najdubljoj dubini svojega srca čežneš za oslobođenjem. Želiš prije svega biti slobodan u svojoj nutrini. Postoji samo jedan jedini put, vjeruj mi, oproštenje. Oprostiti. To stoji jako puno, ali se isplati. Oprostiti, to je nešto stvariteljsko. Oprostiti znači probuditi novi život i novu radost. Oproštenje čini novo mogućim u tebi i u drugima. Oproštenje je najljepši dar sada za Božić. Moraš često oprostiti i ne smiješ nikada brojiti koliko. Oprostiti 70 puta 7, to znači nebrojeno puta. Uvijek. Jer i sam trebaš upravo toliko oproštenja.